Pa sigurno, evo, mislim da poslije onoga poraza poslije Istre, svi su nas otpisivali, rekli da ćemo izgubiti u prvenstvu i u kupu, ali evo, stvarno, vjerujemo u našu ekipu, vjerujemo u našeg trenera, trener vjeruje u nas i sigurno da nam to puno znači. Evo, pomogli su nam navijači ovaj put, eto, bili su nas izjednačili, ali vratili smo se s tim pogotkom odmah, evo, ja mislim da je zasluženo prošli dalje. Jeste li iznenađeni koliko ste dominaciju imali u prvom poluvremenu? Pa nismo iznenađali, stvarno poslije ove utakmice u nedjelju smo vidjeli stvarno da smo bolji od njih. Morali smo biti 100% u utakmici i znali smo da ćemo takvu igru prikazati na domaćem terenu. Već u subotu novi ispit Zadar. Pa je, evo Zadar, normalno trebam čestitati što su izbacili Dinama. A mi se sad, kako smo se okrenuli odmah poslije one prvenstvene, sad ćemo se okrenuti poslije ove večera, ćemo malo proslaviti svi zajedno ovdje u klubu, a onda ćemo se okrenuti normalno u subotu i moramo pobijediti Zadar.